Suđenje savjetniku predsjednika države Veselinu Veljoviću zbog događaja 5. septembra na Cetinju nastavljeno je danas u Osnovnom sudu na Cetinju. Veljović je osumnjičen da je 5. septembra na Cetinju počinio krivično djelo napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti tokom protesta protiv ustoličenja mitropolita Crnogorsko-Primorskog Srpske pravoslavne crkve Joanikija. Na današnjem ročištu svjedočili su policijski službenici koji su dali iskaze o probijanju policijskog kordona, a većina njih je ostalo pri ranijim izjavama datim tužiocu, navodeći između ostalog da je Veljović stojao mirno među grupom građana te da nisu mogli da primijete da je on gurao policijske službenike. Međutim, policijski službenik Goran Đurđevac je kazao kako je vidio da Veljović gura lijevim ramenom policijskog službenika ispred njega, a onda su gotovo istovremeno i građani počeli sa guranjem. Tužiteljka Sanja Radunović pitala je svjedoka Đurđevca zašto je u prvom iskazu tužioc ukazao da je Veljović prvi krenuo sa guranjem, smatrajući da advokat Veselina Veljovića Nikola Martinović sugeriše Đurđevcu da danas da drugačiju izjavu. I tužilac i ja smo stranke u postupku, odnosno tužilac je stranka, ja sam punomoćnik stranke, branilac stranke, a ko je u pravu i ko nije, na kraju daje riječ sud. Danas ste vidjeli na tu primjedbu kako je reagovao sud, da sud nije uvažio primjedbu tužioca da sam ja bilo što uradio u pogledu, da kažem, sugestije ka bilo kojem svjedoku ili navođenja na neki odgovor, tako da svjedok o kojem govorite, Đurđevac, je danas jasno pojasnio svoj iskaz u kojem je rekao da je on ne vidio, nego da je pretpostavio da gospodin Veljović ima fizički kontakt sa nekom osobom, ali je danas rekao da to nije bio njegov napad, nego da se on kretao potisnut masom. To je tako danas ušlo u zapisnik, a to je u cijelosti saglasno sa svim izjavama ostalih svjedoka. Advokat Martinović imao je pitanje upućena svjedoku Mladenu Stanojeviću, službeniku Odjeljenja bezbjednosti Cetinje, koji je kamerom snimao probijanje policijskog kordona. Advokat Martinović je problematizovao autentičnost snimka, navodeći da taj dokaz nije pouzdan. Pa ja ću vam reći koje su zamjerke. Danas je gospodin Stanojević trebao da se sasluša kao svjedok, a sva njegova saznanje su sa onoga što je snimio. Dakle, on ne može biti svjedok, on je osoba koja je snimala i on je jasno rekao da ima saznanje samo sa onoga što je snimio. Postavlja se pitanje koje je pitanje pravne prirode, a to je valjanost i takvog dokaza za dokazivanje ovog slučaja. To je jedan, da kažem, vid problematičnosti tog dokaza. Drugi vid problematičnosti tog dokaza je da taj snimak, ma kako, da li dozvoljen ili nedozvoljen po zakonu, ima jedan suštinski problem, a to je da je on zoomirao isključivo Veselina Veljovića, da on nije pokazao širu sliku i na njemu se ne vidi ono što svi svjedoci, bilo policajci, bilo učesnici demonstracija, govore da se radilo o guranju, odnosno o gibanju mase za koje Veljović ne može biti odgovoran. U izjavi za RTV Cetinje Veljović je kazao da je zadovoljan današnjim tokom suđenja. Ono što je važno da niko od njih koji su danas saslušani nije izjavio da sam ja učinio bilo kakvo djelo koje može se smatrati inkriminisanim. Dakle, a na fonu onoga što smo mi govorili i od samog početka suđenja, dakle, nejasno je apsolutno stanovište i insistiranje tužioca u pravcu održivosti optužnog predloga za koji smatram da nema utemeljenja u istini činjenica. Više prigovora na iskaze svjedoka dala je tužiteljka Sanja Radunović, navodeći da se pojedine izjave svjedoka ne poklapaju jedna sa drugom. Suđenje će biti nastavljeno 5. aprila sa početkom u 8:30.